Hvala Isusi Marija i dobra večer svima. Nakon trogodišnje stanke, a sve u svrhu očuvanja vlastitog zdravlja i zdravlja drugih, ponovno smo Bogu dragom hvala zajedno. Vjerujemo na srca svih večerašnjih izvođača kucaju u tempo Allegra i da će nam najbolje što mogu prenijeti taj osjećaj, tu moć i snagu glazbe koju su pripremali proteklih mjeseci. Bavljenje umjetnošću, slušanje i izvođenje svete glazbe prilika je da se sjetimo Boga, potpomognemo vlastitu molitvu i obratimo srce. Glasoviti francuski pjesnik, dramaturg i diplomat Paul Claudel godine 1886. upravo dok je slušao himnu Zelića na božićnoj misi, osjetio Božju prisutnost. U crkvu ga nije dovela vjera, ušao u nju baš da pronađe argumente protiv kršćana. Međutim, milost Božja je djelovala u njegovu srcu. I to je prava moć koju sveta glazba nosi. Večeras pozdravljamo i zahvalnost upućujemo našim svećenicima koji su uvijek i bezuvjetno uz nas, a među njima posebno apostrofiramo načinu ovogodišnje smotre Don Tonča Kusanovića, našeg župnika, s njegovim suradnicima koje pozivamo da nam uputi svoj pozdrav i govor. Tonči, izvolite. Poštovani pjevači i pjevačice, voditelji zbora, bližnji župnici, iskreni vam pozdrav i dobrodošlica u moje ime i u ime čitave Župe. Na posljedan način pozdrav i dobrodošlica dragi mješani i njihovu zboru, te njihovom voditelju Slavku Reljiću, koji je povjerenik za liturgijsku glazbu u našoj biskupiji. Malo ću koristiti odpad koji se sjeća da sam tamo bio oko mladi kapelan prvi 45 godišnji i to je bila, rekli smo, prva ljubav, bilo lipo i pivanje i druženje. Pozdrav dekanu ovoga braća Mesi Kuljanu, generalnom vikaru naše biskupije Stanku Ježiću. Dobrodošli u Milju, u našu župnu crkvu, koja nas kao Božja rađa uputa na ovu života, da zajedno probimo i pjevamo. Radosno smo zbog vaše prisutnosti u našoj župnoj zajednici. Upravo ove godine, u kojoj evo već treći put proslavljamo 200. obljetnicu Orgulja. Te su Orgulje sagradili braća Kalido u Veneciji 1821. godine, a doneseni su ih ostavili u Milju 1822. godine. Više glasno pjevanje svakako je podiglo razinu pjevanja, te su mi naravni uvijek lipo pjevanje. Na našem otoku Dražu stoljećima se čuvalo pučko crkveno pjevanje koje su vjerojatno donijeli plemeniti benediktinci. Orgulje su kvalitetan skok u crkvenom pjevanju i sviranju od Nakića, njegov su Orgulje u Verožištima iz 18. stoljeća do novog vremena. Na otoku Dražu sve župe su njih 5 imaju ili su imali Orgulje, čak i u glasima još postoje Orgulje. Na stotine pjevača i na desetke svirača izmijenilo se u naših župana, dajući slavu Bogu i međusobno se lijepo družući. Gledajući vas ovdje večeras okupljene, vidim nove znake te bogate tradicije i zahvaljujem vam što ste dio svoga vremena i dio svoje sposobnosti darovali za opće dobro. Proslavu Gospodina u vašem županu. Ovu večer doživite kao ljepotu, u raznim nijansama, a ne kao nekako takmičenje koje pije. Reče Sveti Augustin, pjevaj i putuj, pjevaj životom, ne samo glasom i umom. Neka kroz vas prođe pjesma, ali neka se tu ne zaustavi, nego neka hvali Boga i predvodi okupljenu zajednicu. Dopustite mi da zahvalim onima koji su na poseban način pomogli da se poslije pjevanja počasti. Ponajprije, velike hvala našoj općini, restoranu Dupini, Stepu Marinoviću, restoranu Fontana, Dariju Kuljicu i Kencu Dunaje, te osnovnoj školi za ustupljeni prostor i mnogima za kolače i posluživanje, čak i vatrogasci su na raspolaganju. Na kraju, poželio bih sa starom vršom
ljepota glazbe. Pjevanje života vodi dobro, kako bismo postali malovoljni ljudi i kršćani. Dobro nam došli, osjećajte se kao od svojih, neka započne pjesma. Sada sve pozivamo da ustanemo i zajedno molimo molitvu Svetoj Ceciliji, te tako započnemo večerašnju smotru. Ovi koji imaju papiriće slobodno izvore. Sveta Cecilija, koja se svojim životom i mučenjem djela i koja se časti kao zaštitnicu glazbe i vjerovanja, pomozi nam svjedočiti našim glasom i zvukom naših instrumenta, onu radost srca koja nam dolazi od vršenja Božje volje i ispravnog življenja našeg kršćanskog ideala. Pomozi nam dostojno animirati svetu liturgiju iz koje izvire život crkve, svjesni važnosti naše službe. Darujemo ti napore i radosti našeg rada, da bi i ti Božja ruke Devizije Marije, kao slavnu pjesmu ljubavi za njezina Sina Isusa. Amen. Ove godine obilježava se 200 godina Ordulja u našoj župi, koje su sagradili braća Alosije i Anđel Kalidov 1822. godine. Tim povodom, a na inicijativu župnika Kusanovića, čućemo večeras zvuk Ordulja. Prvu točku večerašnjeg koncerta izvješćemo Orduljama mladi junarski orguljaš, govornik u zvuk, Lovro Marinović. Od 8 večerašnjih zborova prvi će nastupiti župni zbor Svetog Ivana Krstitelja iz Pula pod Gramani gospođice Marije Jalić, organsku pratnju gospodina Mislava Čarka. Pozdravimo ih pljeskom.
su župni zbor Srce Isusovo iz Dola, koji nastupa pod ravnanjem mladog umjetnika Mislava Čaga uz organsku pratnju gospodina Slavka Revića. Pozdravljamo ih!
koji po prvi put nastavno programa Milosrđe Antonije Markusović uz odličnu pratnju mladog umjetnika Lovre Marinovića. Želimo im mnogo uspjeha u radu. Pozdravimo zbroj Svete Cecilije.
nam dolazi župni zbor Karmel koji će nas uputiti pod ravnanjem gospođe Margarete Vukojević, a u sportu su pradnju gospodina Mislava Čarka. Pozdravimo zbor Karmel. Ima vas. Oh
Sa istog otoka Brača iz mjesta Selca dolazi nam zbor Krista Kralja. Po prvi put na smotru dolaze pod ranama gospodina Pere Oškovića uz gospodina Tomu Pustića na gitari. I njima želimo uspjeh u radu. Pozdravimo zbor Krista Kralja i Selca.
Ljubić, a uz odgovorsku praznu gospodina Slavka Elića. Pozdravimo ih!
voditelja zbora Sveta Cecilija iz Jelce i povjerenika za glazbu Hvarske biskupije da nam predstavi vježbana naše večerašnje goste. Izvolite. Dobro večer svima, hvala Isusu Mariju. Evo, po prvi put sam ovdje sa svojim zborom i mogu vam reći, dragi moji pjevači, da kao povjerenik glazbe za Hvarsku biskupiju možete biti ponosni na svoje voditelje. Ovo što večeras čujete, to je nešto fenomenalno. Budite ponosni. Samo vi znate koliko je truda tu uloženo, koliko brova po kiši, po buri, po jugu, kad ste stavili muža, medicu i sekrve i sve što imate doma, da bi ovako neko zvučalo večeras. Neću puno duljiti, samo da je u ime biskupi, svaka na čast i samo naprijed. A naš zbog će predstaviti Vlada dana Dominika Berenetić. Hvala lijepo. Zbor Svete Cecilije bio je župe Uznesenja Marija, a dolazi iz Jelce na otoku Hvaru. Osnovan je 1953. godine od tadašnjeg župnog vikara Božidara Medveda. U kasnim godinama zbor vode časne sestre milosrdnice družbe Svetog Vinka Paulsku, njegujući liturgijsku glazbu i crkvenu polifoniju. Od 2004. godine zborom ravna Slavko Lelić, koji uz njegovanje klasičnog zborskog repertoara naglasak stavlja na očuvanju tradicije te pučkih napiva, koje vješto prikuplja te sa zborom izvodi. Zahvaljujući velikoj podršci sadašnjeg župnika Stanka Lječića te organizacijskim sposobnostima akademika Miljenka Kapovića, pasionske melodije odjekivane su u gotovo svim hrvatskim katedralama te mnogim župama zemlje i svijeta. Od brojnih zahvala i priznanja koje je zbor u svom radu stekao, najdraži su nam zadovoljna publika te dobro odbjeran koncert. Sve što radimo, neka je na veću slavu Božju. Večeras ćemo izvesti Otče naš, Slavka Lelića, te hvali duše moja, Krste Oleka.
Evo zaista, ove večeri smo uživali zvucima i doista iskrene zahvalnosti ime svih bračnih župnika i svećenika na ne samo ovoj večeri, nego sve ono što vaši glasovi čine da liturgijska slavlja dobije ono najvažnije, a to je osjećaj da slavimo Boga. Evo, u to ime i u želji da dalje nasljedujemo svi zajedno, pa i duh spremnosti na slavlja, iskreno vam hvala vašim voditeljima na osobiti način, župnicima i svima koji se na bilo koji način trudite da slavlja doista budu odraz naše vjere u Boga. Evo, još jednom vam hvala svima i nastojite u ovom istom duhu na jedan način svjedočiti da moć pjesme, moć kulture mijenja ljude i doprinosi oplemenjivanju svih naših srdaca. Hvala vam. Imam nešto dodati ovo što je rečeno, stvarno govorim s odovima, ne znam da se ovoliko lijepe pjesme čulo, zahvaljujući svima vam, Bogu dragom i svima koji se trudite, doista zahvalnost. A molio bih vas, evo sad praktične stvari. Znam da nas ima puno, znam da vas ima puno pivača. Vidi sam kad ste bili liječci, tako da ste se susretali u lječanstvom tamo crkvi dana. I mogući da mi to ovdje napravimo sa poslom. Može znači, kad završimo pada i snema, onda molim vas da možete ovo rozgledati, pa do uda, da se slika. A drugo, praktično, moj sveći Ante Popat je rekao da je dobro za svirat, a onda je zapas i zadnjica. Znači, svirati smo stava zapas zadnjica i sigurno s tom gledanje. Pa,